a to je nešto što onda probija kroz sve pore strukture, kroz to što čovjek ima s nekim čovjekom što srce otkrije u nečim drugom srcu. To je moj Ivan Zampa. Ma vjerujem, ne vjerujem, sam siguran, ja zadnji. Ivan je onaj drugi dio njega, onaj dio koji u kontaktu sa ljudima i sa javnostima što Zlatko je jednostavno zbog svoje službe i pozicije možda nije u mogućnosti, to sve Ivan odrađuje. Ivan je onaj filter i da nije Ivana, Zlatko bi jako, puno teže funkcionira. On je uvijek bio taj čovjek kojeg ste vidjeli negdje, ali ste ga niste vidjeli. On je naprosto